Zećo od Alića. Kakanj, gdje je ovu Kakanj? Koprivnica, šeher Koprivnica, što je Milenko rekao. Šeher Koprivnica, ljudi, ne znam nija gdje je ovu. Evo ovdje ti dobro djevao od ove dvije kuće njeđe stala od rahmetli Hombi, Hađije Karča. Svi ga se sjećaju. Stori me gdanje. Zeko, sad znači 3,5 godine, 680 kila vaga. Nagodnu srednjak. Ako bo... A. Neću. Borba kod ženi Lopi 21.8. dogovorena. A mogla bi jedna i prije. A mogla bi i prije, evo. Pa vidjet... Otvorim smo za sve opcije. Vidjet ćemo šta će biti. Uglavnom... Mlad, bik, hoće borbe, hoće roga, pa vidjet ćemo. A i gazda ima volje. A, za sve smo opcije, jest. Uvijek. A šta kaže trener Ahmed? Do 700 kila, 4 godine može sve. Sve? Tako je. Znači glavni trener Ahmed je do 4 godine sve, kaže, može. Ajmo, Zićo. Ajde. Zićo. Ajmo, stvari. Ajde. Ajmo još. Ajmo još. Zićo. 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 Ničeg se ne boji, Ahmed, a? Školu ima. Ja sam ga kupio za Amira Hrustića. A je bio u Gađuna na školovanju. Hrane ima, još sam treba Bosna koristiti. Samo Bosna. Humanitarnije smo isto podržavali. Išli smo. Kako je, je li imao borbi i kako? Jesu, imao, ali nijedan se nije protivnik uhvatio. Ah. Znači, ma smo imali isto protivnika, nije se uhvatio. Ovdje isto kad se organizovali čosići, penje, isto dva smo puštali, nijedan se nije, nijedan se nije uhvatio sa njim. Ništa. Boli smo u Brnju isto, na humanitarnu. Nek je sretno Aliću, pa vidimo se ako boli.